Svega novi koncept poslovanja po najvišim i najmodernijim standardima posredstvom ATS, znači aparata koji će činiti uslugu usmjerenu prema našim klijentima bržom i efikasnijom. Znači kompletan koncept filijale znači prožima nova filozofija rada u smislu kao do sada posvećenosti klijentu, ali na jedan nov transparentan način gdje se nećemo zadržavati na pukom odrađivanju transakcija, nego ćemo svo naše vrijeme na efikasniji mogući način upućivati na rješavanju i pronalaženju adekvatnih i najboljih rješenja i ideja za zadovoljenje potreba naših klijenata. Znači to je nekakav vid kako samog enterijera filijale, tako i njene funkcionalnosti. Što se tiče samo koncepta filijale kao i kod NLB grupe uopšte, znači da smo uvijek trudili se da pratimo trendove, znači modernog vremena, pa samim tim sve ovo sada kao finalan proizvod, znači poslije svih ovih godina nova filijala u novom ruku koji prosto prati dinamiku današnjeg vremena.